Napravi ova 4 koraka i želja će ti se sigurno ostvariti. Prvi korak koji trebaš napraviti je formulirati želju. Jer kako ostvariti bilo što ako ne znaš što želiš? Stoga ovdje je važna odluka i fokus. Stalno mijenjanje želje izazvat će jedino kašnjenje. Drugi korak je vizualizacija, odnosno energetsko usklađenje. Uđi u energiju kao da je ta stvar već ostvarena, kao da je sve već gotovo, sve tvoje. Osjeti tu radost i zahvalnost i doživi emocije u sadašnjem trenutku. Treći korak je primanje. Varljivo je jednostavno, ali mi ljudi često možemo stati sebi na put. Vjerujem da postoje 3 koraka do primanja. Budi otvorena prema znakovima, slušaj svoju intuiciju i osjećaj se dobro. Četvrti i najvažniji korak je akcija, odnosno djelovanje. Pa prijavi se na naš online program Prisutnost u sadašnjosti, a o tom programu saznaj više u opisu. Ako i ti vjeruješ u metafiziku i njene zakone, onda je moj sadržaj definitivno za tebe. Stoga me ne zaboravi zapratiti. Vidimo se!